Hrvatska država se temelji na antifašističkim vrijednostima, kao što je temelj suvremene samostalne Hrvatske domovinski rat. Hrvatska se u Drugom svjetskom ratu našla na strani pobjednika i te vrijednosti baštinimo danas u Hrvatskoj. Nema fašizma. Danas, međutim, ukoliko ga ima... Koja, ova velika ili ona mala? Pojavama svuda u Europi, svijetu, naravno, da se to ne treba suprotstaviti. Međutim, mi živimo u demokratskom društvu, u društvu koje porača se na novom razdoblju, razdoblju visokih tehnologija, razdoblju u kojem individualnost, u kojem oslonac na sve ono što nam donosi novo doba treba biti naš uređivanje. Već dvije godine zaredom najviše državne dužnosti šalju svoje izaslanike. Je li to kriva poruka? Ja samo mogu reći da je predsjednik vlade, čiji sam ja izaslanik danas na vrlo važnom sastanku Europskog vijeća, gdje se raspravlja o veoma bitnim pitanjima za Europsku uniju, uključujući Republiku Hrvatsku. Gradonačelnica Baniček je prozvala i vas osobno zbog djelovanja policije u Sisku. Ona tvrdi da se uvodi verbalni delikt od tih prijedloga. Jeste li ga proučili i imali tu što sporno? Da, ona se, kako je kazala, oglasila na 11. dan ovog mandata. U tom 11. danu predvečer sam bio upoznat sa njezinim pismom i još uvijek u tom 11. danu sam dao nalog. Ispitalo se sve što se događalo i ono što je nakon analize ravnateljstva policije i uprave policijske Sisačko-moslavačke zaključeno, to je da je taj optužni prijedlog bez osnova. Ispričavam se, počinje program.